Danas smo se skupili da napravimo jedan novi iskorak. Današnji sastanak sa predstavnicima javnih ustanova čiji je osnivač općina Travnik jeste proširenje jedne velike aktivnosti općine Travnik u oblasti prevencije korupcije. Akcionim planom općine Travnik jedna od tačaka jeste proširenje na javne ustanove, donošenje njihovih akcionih planova i antikorupcijskih politika i naravno u saradnji sa vladnim sektorom. Danas je taj neki veliki korak gdje ćemo određene aktivnosti prenijeti da to rade same javne ustanove. Nastavljamo projekat Travnik grad nulte tolerancije na korupciju koji realizujemo u partnerstvu sa općinom Travnik uz podršku Američke ambasade u Bosni i Hercegovini. U ovom dijelu projekta uključujemo dakle javne ustanove čiji je općina osnivač i radimo na kreiranju njihovih antikorupcijskih mehanizama. Nakon ovoga slijedi i edukacija građana koja za cilj ima dakle povećavanje antikorupcijskog aktivizma među građanima općine Travnik kako bi bili partneri općine i javnih ustanova u prevenciji i sprječavanju koruptivnih radnji.